pijani Kalmeta u 4 sata ujutro u slupa u auto, tu neki privatni zid i tako dalje. Politika je tako biznis, čak jedan portal, to nije novinarstvo. To je jedna mala manjina. Kriminalni ekstrem, ja bi tako nazvao, to je nasilje jedno. Jednostavno još ništa. Evo, dragi gledatelji, poštovanje, dobrovečer i dobrodošli u još jedan podcast za Da News, moj osobni podcast. Za početak, ukoliko ste na YouTube, ukoliko ste imate registrirani Gmail account, zamolba, slobodno kliknite like na ovaj video, kliknite subscribe i ono malo zvonce pored njega kako bi vam notifikacije stizale na vrijeme. Za vas koji nas pratite putem Facebooka, zapratite kanal Hrvoje Bajlo i kanal Zadar News. Današnja tema, nažalost, mnogima će se smučiti na ovu temu i vjerujem da je mnogima već i dosta ove teme, s obzirom na sadržaj i sve gadno što proizlazi iz ove teme. Međutim, o ovoj temi je bitno govoriti, o njoj je bitno pisati, pošto neće nitko, a i da hoće još netko, Zadar News bi se definitivno bavio ovom temom o kojoj šute svi. Dakle, kao što znate, HDZ-ovac, dakle, Žan Morović, HDZ-ovac, kad kažem HDZ-ovac, onda mislim da i dalje član HDZ-a, jer on to jeste unatoč već koliko je puta bilo izlazilo u medijima da se HDZ, ali ne kaže se ni tko, očitovao kako Morović više nije njihov član. Je. Član je njihov i sa trajnog naloga mu se skida početkom mjeseca iznos za članarinu u HDZ-u. HDZ ga se nije odrekao, unatoč tome što neki ne imenovani izvori HDZ-a vam tvrde da se to dogodilo, to se nije dogodilo. Dakle, kao što znate, Žan Morović već 6 mjeseci je u istražnom zatvoru u Zadru. Prema informacijama koje ćemo evo sada ovdje objaviti, informacije su te da je Županijsko državno odvjetništvo u Šibeniku dana 24. srpnja 2024. godine pred Županijskim sudom u Zadru podiglo optužnicu protiv Žana Morovića tereteći ga za učin više kaznenih djela spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djece. Predmetna optužnica je dostavljena na odgovor okrivljeniku i branitelju okrivljenika. Nadalje, u optužnici je predloženo produljiti istražni zatvor protiv okrivljenika, te je optužno vijeće ovog suda po zaprimanju optužnice rješenjem od 26. srpnja 2024. godine Žanu Moroviću produljilo istražni zatvor protiv istog temeljem odredbe članka 123 stavak 1 točka 3 ZKP-a kroz 08 zbog opasnosti od ponavljanja djela. Svaka 2 mjeseca će vijeće ovog suda preispitivati postoje li dalji razlozi za trajanje istražnog zatvora protiv okrivljenika. Predmetni spis trenutno se nalazi pred Visokim kaznenim sudom Republike Hrvatske, a povodom izjavljene žalbe povodom rješenja optužnog vijeća o produljenju istražnog zatvora. Optužno vijeće ovog suda, a nakon što VKSRH donese odluku o žalbi i vrati spis ovom sudu, zakazat će sjednicu optužnog vijeća na kojoj će se odlučivati o potvrđivanju ove optužnice. Ovo nam je odgovorila danas Sandra Radanović, glasnogovornica Županijskog suda u Zadru. A onda je uslijedilo novo pitanje Zadar Newsa prema Sandri Radanović, odnosno 2 pitanja. Prvo, je li Moroviću produljen pritvor na mjesec ili na 2 mjeseca? I kakvu kaznu u svojoj optužnici za Žana Morovića traži Županijsko državno odvjetništvo u Šibeniku? Prvi odgovor je da je istražni, evo pročitat ću, istražni zatvor mu je produljen za 2 mjeseca, s obzirom da se u ovoj fazi postupka trajanje istražnog zatvora preispituje svaka 2 mjeseca. I sad ono porazno, ono tužno, otužno i jadno, Županijsko državno odvjetništvo u Šibeniku u optužnici ne predlaže kaznu. Ajmo sad ovako. Imaš pritvorenika koji je pedofil u istražnom zatvoru. Nekoliko mjeseci je proveo po 1 mjesec, 2 puta po 2 i sad mu produljiš pritvor na još 2. Dakle, on će u pritvoru provesti minimalno 8 mjeseci.
županijsko državno odvjetništvo koje diktira tempo, koje vodi istragu, kaže, eto mi sudu prepuštamo pa kako sud odluči. Je li to tužno? Je li to jadno? Je li to žalosno? Upozoravao sam više puta na činjenicu da Morovićev mobitel nije prikladno eksploatiran. Jer da jeste, prema saznanjima koje ja imam, moglo bi se doći do kontakata koji su radili ista ili istovjetna nedjela kao i Žan Morović. Ali onda bi se došlo do nekih velikih glava unutar Katoličke crkve. Onda bi se došlo do nekih velikih glava unutar HDZ-a. Kakve veze ima Želimir Puljić sa Žanom Morovićem? Evo, to je legitimno pitanje koje ja kao novinar sada postavljam. Kakve veze ima Andro Krstulović Opara iz Splita, bivši gradonačelnik Splita, isto HDZ-ovac, sa Žanom Morovićem? Vidjeli smo da se ono zmajsko društvo Morovića brzo odreklo, međutim nije ga izbacilo, nego ga je suspendiralo. HDZ ga čak nije niti suspendirao, nije ga niti izbacio, unatoč tome što javnosti lažu da je izbačen iz HDZ-a. Ponovit ću, Želimir Puljić, po meni, po mojim saznanjima koja ja imam, mogao bi nam dati više informacija o Žanu Moroviću i nekim stvarima koje su možebitno bitne za organe koji bi se trebali baviti istragama, a možda on stvarno ništa jadan i ne zna. Što se tiče nekih ljudi sa Hrvatske radiotelevizije u Zadru, Zadarskog centra, znači HRT-a u Zadru, postoje također tamo neki vrlo bitni, možda najviše rangirani ljudi za koje postoje također osnovane sumnje da su... Neću dalje. Ono što sam htio reći je to da Morovićev mobitel nije, po mojim informacijama, prikladno eksploatiran. Ponovit ću to još 50 puta ako je potrebno. Fokusiralo se na dvoje maloljetne djece, krenulo se u tu istragu. Vjerojatno da nije bilo Zadar Newsa, ne bi se došlo, možda sad ja sebi uzimam prevelike zasluge, ali činjenica je da je Zadar News jedini pisao o Žanu Moroviću, 50-godišnjem profesoru, ŽM, drugi portali, drugi mediji nisu spominjali ništa osim 50-godišnji profesor. Apsolutno ništa. Ni inicijali, ni ime, ni prezime. Neki su mediji preuzimali Zadar Newsove ekskluzivne poruke koje smo ovdje objavljivali, nisu nas potpisivali, ali to njima na čast, neka ide. Dakle, unatoč svim ovim sadržajima koje smo objavili, objavili smo preko 100 poruka koje je Morović slao djeci, nije Županijsko državno odvjetništvo u Šibeniku našlo, ne znam što nisu našli, ali ili se nisu možda snašli, ili se možda nisu mogli, smjeli snaći pa zatražiti kaznu, nego su joj prepustili sudu. Je li ovo relativiziranje slučaja Morović? Znamo za jedan pokušaj relativiziranja, a to je ona Ivice Nevešćanina, koji uporno u svojim objavama u Slobodnoj Dalmaciji piše da je jedan 50-godišnji profesor nastradao zbog, kako je rekao, ako da ga parafraziram, ne znam da li ga točno parafraziram, ali navodno je jedan 50-godišnji profesor stradao zbog nekoliko inkriminirajućih poruka. Ne, Morović je nastradao zbog hrpe poruka koje su mu otkrivene. Morović je nastradao tek u 50. godini, a oni koji su s njim imali posla, oni nisu nastradali. Ti ljudi iz njegovog mobitela, s kojima je on komunicirao na identičan način. Evo, daću jednu smjernicu organima reda. Telegram kanal Žana Morovića. Probajte ući u njega, probajte vratiti ono što je, ako je pobrisano, i vidjet ćete da će vas to odvesti u jednom smjeru u kojem možda ne smijete ići. A ja smijem to ovdje reći.
I s tim ću završiti što se tiče Žana Morovića. Žan Morović u pritvoru provešće minimalno 8 mjeseci, doće na nekakav sud, sudit će mu se, kako će biti osuđen, sam Bog zna. Ali evo, recimo, kad otvorite Slobodnu Dalmaciju, glavnog urednika Zadarskog HR-a Ivice Nevešćanina, onda vam se pojavi ovako: božićni poklon u školi Bartola Kašića, dobro je ići na domaćinstvo, nastavnik, ovo je Žan Morović, je za sve pripremio i tiskao kuharicu. Kolači se peku na veliko. Onda ovdje druga neka objava, ista vezana za Žana Morovića. Dakle, to je to. Kad otvorite Žana Morovića, imate dvije male vijestice. Dvije male vijestice o tom kako je on divan, krasan, kako on, evo ovdje piše, Žan Morović, nastavnik glazbene kulture u Zadarskoj osnovnoj školi Bartula Kašića, svojim je učenicima za blagdane poklonio kuharicu. Morović je aktivan izvan nastavnim aktivnostima. Dalje ne, uopće ne, bolje dalje ne. Dakle, izvan nastavne aktivnosti, za vikende djeca od 12, 11, 13, 14 godina dolaze kod njega u nekakvu radionicu, on s njima tamo sam stoji. Užas, ravnateljica osnovne škole Bartula Kašića, Katica Skukan. Što je rekla o ovoj temi? Ništa. Sakrila se pod skute nekakvih velikih domoljuba. Pokušala je tužiti Zadar News, pokušala je tužiti mene nakon što smo otkrili aferu, nakon što smo počeli pisati o Žanu Moroviću, umjesto da se pokrije ušima. Skukan je jednostavno, eto, pokušala preko nekoliko ljudi utjecati na Zadar News da se prestane pisati o njenom dragom profesoru, učitelju, što li je već, Žanu Moroviću. Nećemo prestati, ne. Dok se ovakve stvari u pitanju, nema šanse da prestanemo i tu nema šanse. Evo, tu ste imali prilike vidjeti kako funkcionira Županijsko državno odvjetništvo u Šibeniku. A evo kako funkcionira ono malo niže razredno, ono neki bi rekli i nazadno, Općinsko državno odvjetništvo u Zadru. Kad uzmemo primjer da Županijsko državno odvjetništvo za pedofila koji 8 mjeseci u pritvoru ne traži kaznu, nego kaznu prepušta sudu. Ovdje vidite miljenicu Vladimira Šeksa i Božidara Kalmete, Dariju Padovan Buškulić. Ona je 2018. za Kalmetinog batinaša koji je meni slomio ruku tražila godinu dana i 3 mjeseca zatvora i prijetnje koju mi je izrekao. A 2023. po nalogu Kalmete za mene i mog kolegu Domagoja Margetića, pazite ovo, traži godinu dana zatvora s rokom kušnje od 4 godine. Što reći o državnim odvjetnicima, što reći o ljudima koji na koljenima odlaze u vilu Vladimira Šeksa, pa se vraćaju ranjeni, neki krvavi, neki završavaju na hitnom prijemu sa opeklinama, ne znam kojeg stupnja, sa ožiljcima kasnije na preponama. Neki uzimaju zdravstvene iskaznice članova svoje obitelji, pa na njih to evidentiraju, da se ne bi vidjelo da je netko bio ozlijeđen na tim grupnim orgijama i svim ostalim svinjskim čarima koje su se tamo događale u pijanom Šeksovom objektu. Ali to vam je tako. To vam je tako kad se taknete u klan, zločinački klan, šefa, začetnika, osnivača zločinačkog krakena u Zadru Božidara Kalmete. Onda on preko Šeksa i svojih miljenika vam namontira optužnicu gdje se traži, pazite ovo, godinu dana zatvora sa rokom kušnje jednog političkog mandata. Politički mandat je 4 godine. Dokle će to sve skupa ići? Dokad će se montirati optužnice? Evo konkretno ovdje u ovom slučaju imate i slučaj Marka Pupića Bakrača, gdje mu je ista ta Darija Buškulić Padovan namontirala protuzakonitu optužnicu. Imate ovdje bajnoga, divnoga, čelavoga, preljepoga policajca Boru Mršića koji se, eto, boji za svoj život od Marka Pupića Bakrača, a onda imate audio snimku između Marka Pupića Bakrača i Igora Musapa u kojoj puno ranije Musap govori Pupiću Bakraču kako je Bora Mršić specijalac pa dobranac, kako se on njega ne boji. Međutim, supruga Bore Mršića valjda dolazi na sud i plače i kaže da je njen suprug jako potišten, da pije lijekove, da pije ovo. A ja bih mogao reći što pije Bore Mršić. Pa evo, pozivam Marka Pupića Bakrača, ako mu dođe to suđenje, da me slobodno pozove za svjedoka, pa ću mu ja reći što konzumira Bore Mršić.
Vrlo rado ću mu dati te podatke. Isto tako, reći ću ovdje informaciju koju neko vrijeme nisam htio govoriti iz razloga što nisam smatrao da je to svrsishodno, jer kad su ovakvi likovi u pitanju, onda vam je uzalud pričati, jer to je to. Dakle, prema informacijama koje ja imam, Bore Mršić je u više navrata od više ljudi tražio od mene da ja prestanem spominjati njega, da ga prestanem spominjati u bilo kakvom negativnom kontekstu, da ga prestanem spominjati u kontekstu toga da je jeo i pio sa Božidarom Kalmetom, da su tračali šefa zadarske policije, Antuna Dražinu, pa ću evo postaviti pitanje Bori Mršiću na slici, pošto mi neće uživo vjerojatno moći odgovoriti. Bore, što si to pričao o Antonu Dražini? O kakvim stvarima si pričao? I je li za tebe Anton Dražina dobar čovjek, pošten čovjek ili je nešto drugo? Prepustit ću virtualnom Bori Mršiću da se zapita kad pogleda ovaj video o čemu se tu zapravo radi i koje je njegovo mišljenje o Antonu Dražini, šefu zadarske kompletne policije. Dakle, čovjek je načelnik policijske uprave zadarske. Dakle, prljavi kadrovi policije, državnog odvjetništva, u stanju su vam, kao i Marku Pupiću Bakraću, kao meni, kao Domagoju Margetiću. Sjetimo se Branka Katića, 11-12 godina trajao je progon protiv njega od strane Ivana Galovića, notornoga. Dakle, vi ste imali situaciju da je sutkinja Ivana Parać Krišto na jednom ročištu izbacila mene i mog jednog kolegu sa ročišta, jer je ovaj ovdje čovjek, eto, tako napisao da bi mogla biti ugrožena državna sigurnost radi njegovog svjedočenja. Dakle, imate jednog Ivana Galovića koji je nagovarao, to postoji u pravomoćnoj presudi Franka Pavića, dečka kojeg je monstruma po meni, po mom vrijednostnom sudu, koji ima odnose s maloljetnom djecom. Dakle, on ga je nagovarao po ovoj ovdje presudi koju imate, koja je donesena 2017. godine, gdje se ja oslobađam krivnje. Kaže Franko Pavić, županijski državni odvjetnik Ivan Galović, nagovorio me da lažno optužim Hrvoja Bajla, ispričavam se i povlačim svoj iskaz. Dakle, imate šibensko državno odvjetništvo koje za pedofila nakon 8 mjeseci pritvora ne traži nikakvu kaznu, nego sudu prepušta odluku. Imate zadarsko općinsko državno odvjetništvo koje funkcionira na način Božidara Kalmete, kako on migne. Imate i županijsko državno odvjetništvo u Zadru na čelu sa Sokolom niskog leta, koje, eto, sad čuo sam nakon što sam ispitan nedavno u općinskom državnom odvjetništvu od strane Igora Vulića, općinskog državnog odvjetnika, čovjek me ispitao pred kamerom. Ispalo je da sam ja Mitru Meštrović kazneno prijavio za primanje mita, mada sam samo u podcastu iznio ono što znam i pozvao sam se na članak 30 zakona o medijima da ne želim odavati izvore informacija. Dakle, imate cijeli jedan sjaset, tu me se uvatila Marijana Stipić, vrla Marijana Stipić, da, državna odvjetnica kojoj su padale optužnice samo tako. Nije zgorega tu spomenuti slučaj gospodina Damira Brkovića, kojega je 8,5 godina progonilo državno odvjetništvo na čelu sa Marijanom Stipić, Ivicom Škarom i na kraju Darijom Bučkulić-Padovan i njenom vrlom zamjenicom, zbunjenom Sharon Stone u pokušaju zadarskog općinskog državnog odvjetništva Antonio Miočić. Dakle, čovjek je nakon 8,5 godina oslobođen. I onda mi pričamo o nekakvom državnom odvjetništvu, o nekakvoj pravdi i pravici u Zadru. Ljudi, nemojmo biti smiješni. Nemojmo biti smiješni. Za kraj ću samo još jednu stvar reći. Što se tiče Zadar Newsa, što se tiče mene osobno, nema tih pritisaka koji mene mogu zaustaviti. Ja kad odlučim da ću se prestati baviti s novinarstvom, kad ja sam to odlučim, to će biti moja odluka. Nikakvi pritisci, nikakve prijetnje, nikakve Antonija Miočić istrage koje provodiš protiv mene za pranje novca, ništa ti to neće poći za rukom. Darija Bučkulić-Padovan, isto ti je. Započmi taj proces protiv mene i Domagoja Margetića što je moguće prije. Slomit ćeš zube na tom procesu. Ne fizički, da se opet ne bi to uzelo kao neka prijetnja ili nešto.
Metaforički, naravno, u pravnom smislu. Polomit ćeš cijelo zubalo u pravnom smislu. Jer nemaš optužnicu, nemaš kostur, nemaš ništa. Imaš hrpu napakiranih pamfleta koje ne bi prošle ni u Sjevernoj Koreji. S time ću završiti večerašnji podcast, dragi gledatelji. Još jednom ću vas sve pozvati ukoliko ste na YouTube-u da tražilicu ukucate Zadar News. Kliknite like na ovaj video, subscribe i ono malo zvonce pored njega kako bi vam notifikacije stizale na vrijeme. I kao i uvijek svim ljudima dobre volje, pozdrav, svako dobro i sve najbolje.